Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Evo što izdvajamo. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 22 novo pozitivne osobe na COVID-19. U cijeloj zemlji zabilježeno 1186 novih slučajeva zaraze koronavirusom, 10 je osoba umrlo. Nekoliko tisuća građana u 5 hrvatskih gradova danas prosvjedovalo zbog epidemioloških mjera. Prema glinskom području iz Vukovarsko-srijemske županije otišla isporuka prvog dijela nazimica namijenjenih rasplodu i tovu podmlatka. Izvanrednim poribljavanjem u otočke Virove ubačeno 2 tone ribe. U Vukovarsko-srijemskoj županiji 22 su novo pozitivne osobe na COVID-19. U cijeloj zemlji zabilježeno je 1186 novih slučaja zaraze koronavirusom, 10 je osoba umrlo. I dok je Hrvatska ušla u treći val, a epidemiolozi očekuju više oboljelih među mlađom populacijom, nekoliko tisuća građana u 5 hrvatskih gradova danas je prosvjedovalo zbog nezadovoljstva epidemiološkim mjerama. Više u pregledu vijesti. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 1186 novih slučajeva zaraze koronavirusom. 10 je osoba umrlo, a na respiratoru je trenutno 89 pacijenata. Govoreći o uzroku povećanja novooboljelih, epidemiolog Branko Kolarić za javnu televiziju rekao je kako je prvenstveno uzrok dolazak novih sojeva u Hrvatsku koji se brže šire. Imamo više ljudi koji su preboljeli bolesti, preko 200.000 cijepljenih, ali vidimo da se to događa i u drugim zemljama gdje je bolja procijepljenost nego u Hrvatskoj, rekao je Kolarić. Na pitanje treba li zaoštravati mjere ako se nastavi rast zaraženih koronavirusom, Kolarić je rekao da treba kontrolirati poštuju li se aktualne mjere. Epidemiolozi, kaže, očekuju da će sada biti više teže oboljelih u mlađim dobnim skupinama nego što je bilo u drugom valu. Ako se bude povećavao broj teže oboljelih i ljudi u bolnicama, onda će se trebati razmišljati gdje se događaju bliski kontakti. To je pitanje škola, javno prijevoza, gdje se ljudi više druže, odgovorio je. U Vukovarsko-srijemskoj županiji prema podacima pristiglim do 8 sati u posljednja 24 sata su 22 nove pozitivne osobe na COVID-19, od kojih je 19 pozitivnih na PCR testiranju, a 3 na brzom antigenom testu. Oboljelo je po 6 osoba iz Vinkovaca i Vukovara, 3 iz Ivankova, te po 1 osoba iz Županje, Cerne, Jarmine, Karadžićeva, Markušice, Nuštra i Privlake. Preminulih osoba nema, izvijestio je lokalni stožer. Stožer navodi da je od početka epidemije ukupno na ovom području oboljelo 9057 osoba, a preminulo 198 osoba. U samoizolaciji je više od 600 građana županije, a zbog težih komplikacija bolesti uzrokovane koronavirusom hospitalizirane su 24 osobe. U podne građani Zagreba, Dubrovnika, Splita, Šibenika i Osijeka okupili su se kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo epidemiološkim mjerama, koje, kako su istaknuli organizatori, Građanska inicijativa Prava i slobode smatraju autoritarnima te tvrde kako su donijele više štete nego koristi. Prosvjedom je više tisuća građana u 5 hrvatskih gradova tražilo ukidanje obaveze nošenja zaštitnih maski. Hrvatska se time pridružila prosvjedima nazvanim Svjetska povorka za slobodu, mir i demokraciju, koji se danas održavaju u 40 država diljem svijeta. Cilj je bio osvijestiti ulogu naroda u odlučivanju, potaknuti građane na djelovanje i stvoriti medij koji će educirati građane o njihovim ustavom zajamčenim pravima i slobodama, navode organizatori.
Prema glinskom području, u selo Svračica na OPG Lamza, danas je iz Bobote otišla isporuka prvog dijela nazimica namijenjenih rasplodu i tovu podmlatka. U toj prvoj skupini dodjele, pored 45 komada nazimica, su i dva nerasta koja su na odredište isporučena iz Komletinaca s OPG-a Čović. Cijeli posao organiziranja i realizacije ove donacije plod je dobre suradnje Vukovarsko-srijemske županije s ostalim slavonskim županijama i slavonskim klasterom svinjogojaca. Dakle, sve ide u selo Svračica u glinskoj općini na jednu farmu gdje će one biti prirodno pripuštene. Kad prođe primjereno vrijeme, bit će dodijeljen poljoprivrednim gospodarstvima po volji grada Gline i njihovog stožera. Ukupno ono što su danas odradili, bit će još poduprto sa 20 umatiženih suprasnih naznica na drugoj farmi, tako da očekujemo da će ta dva poljoprivredna gospodarstva, ovaj će odmah podijeliti, dakle, suprasne naznice po malim gospodarstvima, dok ovo drugo će raditi rasplod godinu i pol dana i doći do nekih 300-400 rasplodnih svinja u glinskom području. Ja mislim da će to biti dostatno za prve korake obnove stočnog fonda. Iz stranačkog života, politička stranka Ivan Penava nezavisna lista i Hrvatska konzervativna stranka zajednički izlaze na predstojeće lokalne izbore za gradonačelnika i gradsko vijeće Vukovara, što su potvrdili i današnjim potpisom na sporazum o suradnji. U prigodnom obraćanju medijima predsjednik HKS-a Marijan Pavliček istaknuo je kako s aktualnim gradonačelnikom i kandidatom koalicije za još jedan gradonačelnički mandat Ivanom Penavom za zajednički obnaša vlast u gradu Vukovaru, a iz te dobre suradnje proizašao je, kaže, i ovaj koalicijski sporazum. Ivan Penava ovom prigodom rekao je da je Vukovar prije njegova mandata punio članke crne kronike, a danas je, kaže, grad u kojem je ugodno i kvalitetno živjeti i u kojem je, podcrtao je Penava, otvoreno više od 1000 novih radnih mjesta. Istaknuo je kako zajedno sa svojim pomlađenim timom ljudi želi nastaviti s novim projektima i u budućnosti, a dio tog tima je i kandidat za zamjenika gradonačelnika Filip Sušec. Na meni je u prvom redu iznimna čast, ali u drugom redu iznimna odgovornost nastaviti ovaj put, a sam siguran da ovaj put će biti uspješan, jer Ivan Penava zajedno sa svojim ljudima donosi političko iskustvo u vođenju grada, mudrost, a ja s druge strane kao mlada osoba, tehnički obrazovana, donosim mladost, elan i neko tehničko znanje. 8 godina suradnje, stabilnosti između nas kao ljudi, između političkih opcija koje predstavljamo, i ta stabilnost i razumijevanje bili su i biti će jamac razvoja grada Vukovara. I mislim da je ovo jedna odlična kombinacija koja će i u buduće dati rezultata, ali ono što je najbitnije za interes svih naših sugrađana. Koalicija Živim za Vukovar, u kojoj se nalaze HNS, HSS te aktivni nezavisni umirovljenici, predstavili su svog kandidata za gradonačelnika grada Vukovara, Nenada Bučka, inače županijskog predsjednika HNS-a. Bučko je predstavio Duška Simića kao kandidata za svog zamjenika uz napomenu da predmet interesa navedene koalicije nije osporavanje prava za izbor zamjenika iz redova Srpske nacionalne manjine, već da je predmet interesa ove koalicije budućnost. Bučko je najavio da će, osvojili mandat, svaka isplata iz gradskog proračuna biti vidljiva građanima. Borit će se, kaže, i za svako radno mjesto, te za sufinanciranje izvan nastavnih aktivnosti za predškolce i osnovnoškolce. Na predstavljanju kandidata koalicije HNS-a, HSS-a i ANU-a uz Nenada Bučka govorili su i Stjepan Čuraj, predsjednik HNS-a, Stjepan Gašparović, politički tajnik HSS-a, te Drago Šerić, predsjednik aktivnih nezavisnih umirovljenika. Ne pozivam na bratstvo i jedinstvo. Premlad sam da bi se toga sjećao, nego pozivam na Vukovar koji ima budućnost. Vukovar koji živi, stvara i kreira. Vukovar koji nije ni lijevo, ni desno, nego Vukovar koji ide naprijed. I Vukovar koji poštuje prošlost, ali Vukovar koji je okrenut budućnosti.
U Slatini je osnovana nova braniteljska udruga. Udružili su se ratni veterani 1. gardijske brigade Tigrovi iz Virovitičko-podravske županije. Bila je to u Domovinskom ratu najelitnija i najbolje opremljena vojna jedinica Hrvatske vojske, u kojoj su doprinos dali i dragovoljci s Virovitičko-podravskog područja. Najviše ih se toj gardijskoj brigadi priključilo 18. lipnja 1991. godine, pa će baš na taj datum novo osnovana udruga obilježavati svoj dan. A što ih je vodilo, nisu sigurni niti danas. 30 godina nakon Domovinskog rata, kada se samo sjećaju tih ponosnih dana. Kako bi ih kvalitetnije obilježavali, nekadašnji pripadnici 1. gardijske brigade Hrvatske vojske Tigrovi osnovali su u Virovitičko-podravskoj županiji svoju udrugu. Stvarno puno dragovoljaca odavde, znači bez ikakve zadrške se uputilo u 1. brigadu, a 1. brigada je stvarno bila isključivo dobrovoljačka. I što je jedan kolega rekao, mi nismo branili svoju kuću, mi smo branili Hrvatsku. Tada su ju Tigrovi branili oružjem, a danas ističu, branit će ju prenošenjem istine o Domovinskom ratu i ratnom putu Tigrova iz Virovitičko-podravske županije. Inicijativa za osnivanjem dogodila se spontano prilikom prošlogodišnjeg obilježavanja Dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Prva nam je zadaća, to smo dali i članovima, da nam pronalaze koji su poginuli, koji su nestali, koji su bili u Tigrovima, da te podatke prikupimo, najprije to, pa ćemo onda znati s čime raspolažemo i koji će nam cilj biti dalje. Znači, cilj nam je prvo i osnovno da poginule posjećujemo na njihovim počivalištima. Skupili smo se nas nekolicina i pred spomenik poginulim hrvatskim braniteljima smo zapalili lampione i poklonili, odnosno položili cvijeće. Došlo je spontanu inicijativu, koliko smo u razgovoru primijetili da u našoj županiji ima dosta pripadnika 1. gardijske brigade. Upravo Selenić je bio i sudionik masakra u Borovu selu 2. svibnja 1991. godine, a nedugo nakon toga iz specijalne policije otišao prema Zagrebu i postao pripadnikom Tigrova. Nakon toga jedno desetak dana, nas desetak je prebačeno u Zagreb da pomognemo u osnivanju 1. gardijske brigade Tigrova. Nas, jedan dio, većinom je osobno, ja sam bio dozapovjednik satnije pokojnom našem heroju Gavranu Damiru Tomljanoviću, gdje smo onda osnivali, postepeno i primali sve dragovoljce koji su se prijavljivali u 1. gardijsku brigadu. Najveći dio njih s područja Virovitičko-podravske županije u Zagreb među Tigrove otišao je polovicom lipnja, kada će ova novoosnovana udruga i obilježavati svoj dan. Našli smo taj datum kao optimalan iz tog razloga što je navodno toga datuma najveći broj naših Tigrova, pripadnika Tigrova, otišao u tu 1. gardijsku brigadu. Bilo je oni koji su u manjim skupinama možda otišli ranije, ali toga dana navodno je otišao najveći broj, nekih 2 do 3 autobusa prema Zagrebu, da popune, odnosno da se formira ta 1. gardijska brigada. Nažalost, jedan dio njih je tijekom rata poginuo, danas u miru sve ih je manje iz godine u godinu, a jedan Tigar s tog područja još se i danas vodi kao nestala osoba. Zbog toga su odlučili da će članom udruge moći postati i danas aktivni Tigrovi. Jedan od nestalih Tigrova, njih je mislim svega ne znam 2-3 na području, na nivou brigade, jedan je čak iz naše županije, to je naš suborac Mario Kovačić, koji je stradao u vojnoj akciji Luna 95. godine i do dan danas nije našem nađeno njegovo tijelo. Ti mladi koji su danas u Tigrovima mogu se priključiti. Mi jesmo, znači, ratni veterani. Recimo, mi smo nekakva srž. Ali dalje ćemo skupljati, znači, sve te dečke koji su sad u prvoj brigadi, svako je dobro došao. Ima statutom, znači, točno riješeno kakvi su oni članovi. Znači, nije ratni veteran, ali je ipak pripadnik Tigrova.
Prva gardijska brigada obišla je sve terene u Hrvatskoj, a iznjedrila je i niz generala Hrvatske vojske. Zbog toga je jedno sigurno, njihovo ime zlatnim slovima bit će upisano u suvremenoj hrvatskoj povijesti. Tisuću 800 kg šarana i 200 kg amura dobilo je svoj novi vodeni dom. Naime, na inicijativu grada Otoka i gradonačelnika Josipa Šarića, a u suradnji s Ribolovnim savezom Vukovarsko-srijemske županije te s ribolovnim udrugama s područja Otoka i Komletineca, obavljeno je izvanredno poribljavanje na području otočkih virova. Po prvi puta u povijesti ovoga kraja ovolika količina ribe ubačena je u virove. Šaran po šaran, amor po amor i otočki virovi bogatiji su za 2000 kg ribe. Ovo se dešava rijetko kad ima redovno poribljavanje koje bude svake godine, ali ne ovom količinom. Zbog nikad veće količine ribe koja je ubačena u virove, događaj okupio brojne ribiče ovoga kraja. To je najljepša stvar. Fino priroda, mir, radimo jednu lijepu stvar, poribljavamo otočke virove, dobri ljudi ovdje, ljudi koji vole prirodu, koji vole ribu. Što se tiče ribolova, imamo znači veliki fond ribe koji je već bio u virovima. Ovo sad što se desilo, znači poribilo se, ajmo reći, sa par tisuća kila šarana i amura. To će biti jako veliki izazov za ribiče i mislim da će tu doći velike grupacije i znači ribiča koji će voliti da ulove ribu. Poribljavanje izvršeno na inicijativu grada Otoka, Bioekocentra Virovi, Ribolovnog saveza Vukovarsko-srijemske županije te ribolovnih društava ovoga kraja, Starovirca i Virova iz Otoka te Brežnice iz Komletinaca, a sve s ciljem poboljšanja turističke ponude te kvalitetnog ribolova domaćih ribiča i njihovih gostiju. Uvijek se nadamo da će i neka druga sredina to vidjeti, čuti i da će napraviti, ako ništa, nešto slično ili kako zove, nešto što bi kako zove, svakoga čovjeka, ljubitelja prirode ili ribolova potaknulo kako zove, na neko to razmišljanje, odlazak u prirodu, turizam koji imamo ovdje je nevjerovatan potencijal, to ja osobno smatram. A kako doznajemo, jednako zadovoljstvo dijele i svi u struci. Izniman trud dao je Ribolovni savez Vukovarsko-srijemske županije. Oni su izvadili sve potrebite dozvole, nabavili logistiku, tako da im se ovim putem zahvaljujem. Svi inspektori koji su dolazili bili su oduševljeni ovim revirom, jer stvarno mislim da je jedan od najljepših što se tiče i ulova ribe i prirode koja je u srcu šume, znači nešto fantastično. Prilika je ovo i za obavijestiti ribiče, ali i za one koji to nisu, kako će danonoćnu kontrolu obavljati ribočuvarska služba i policija uz korištenje videonadzora. Napomena je kako je na području Virova zabranjen izlov šarana i amura do 23. ožujka. A poslije perioda izrečene zabrane, svim ribičima bistro. A vjerujemo kako su svi ribiči i ostali ljubitelji boravka na otvorenome željno iščekivali današnji dan. Danas nam je naime točno u 10 sati i 27 minuta stiglo proljeće. Iako smo u osnovnoj školi učili da sva godišnja doba počinju 21. u mjesecu, osim jeseni koja dolazi 23., stručnjaci su otkrili kako već 20 godina proljeće dođe dan ranije, jer postoje dvije različite metode za utvrđivanjem početka i kraja godišnjih doba, meteorološka i astronomska. Meteorološkom metodom se vode meteorolozi koji promatraju spuštanje i rast temperature te stanje u atmosferi. Prema ovoj metodi, meteorološka sezona koordinira se prema kalendaru te svako godišnje doba traje 3 mjeseca. Ovom metodom proljeće traje od 1. ožujka do 31. svibnja. Druga metoda temelji se na astronomskim sezonama te se odnosi na položaj zemljine orbite u odnosu na Sunce. Astronomski kalendar utvrđuje godišnja doba prema tome kada zemljina rotacijska os bude na 23,5 stupnjeva u odnosu na orbitu oko Sunca. Tako nam je ove godine proljeće stiglo danas prije podne. Još samo da i temperature potvrde dolazak po mnogima najljepšeg godišnjeg doba. Na kraju dnevnika podsjećamo koje su vijesti obilježile dan.
U Vukovarsko-srijemskoj županiji 22 novopozitivne osobe na COVID-19. U cijeloj zemlji zabilježeno 1186 novih slučajeva zaraze koronavirusom, 10 je osoba umrlo. Nekoliko tisuća građana u 5 hrvatskih gradova danas prosvjedovalo zbog epidemioloških mjera. Prema glinskom području iz Vukovarsko-srijemske županije otišla isporuka prvog dijela nazimica namijenjenih rasplodu i tovu podmlatka. Izvanrednim poribljavanjem u otočke Virove ubačeno 2 tone ribe. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz program Plave Vinkovačke. Doviđenja.